Iz Evanđelja po Luki U ono vrijeme reče Isus mnoštvu Nitko ne užiže svjetiljke da je pokrije posudom ili stavi pod postelju, nego je stavlja na svjećnjak da oni koji ulaze vide svjetlost. Ta ništa nije tajno što se neće očitovati, ništa skriveno što se neće saznati i na vidjelo doći. Pazite dakle kako slušate. Doista, onom od kojima daće se, a onomu tko nema, oduzeće se i ono što misli da ima.